U patnji možemo iskusiti ozdravljenje. U znoju i suzi kotrljaju se mala svjetla, umiranjem kapi se množe. U patnji možemo iskusiti ozdravljenje, u križu možemo iskusiti oslobođenje. Čudan svijet je, hladan i okusit. Volim osjetiti drago srce, puno milosti, kako milosrđen dira mi dušu. Grubi svijet zamagljuje duh i čini strancima onoga svijeta. Čovjek je čovjeku stranac, duše su pogubljene, nade su pune mira. Cvijeti su rosama nikli u magli, u spokoju samoćom poniznosti ljube. U nadi su izgubljene pčele, rane su velike, duše su slomljene. Blagi Bog gleda s neba, u tijelu smo zarobljeni, u vječnosti zagrljeni. Otac šiba dijete koje voli, pored njega sluša kamen goli. Nade su tišinom uvenule, pjesme su mirom ustuknule. Kao jarbol koji u noći plovi, svijet je postao spokojno mjesto. U suzi prihvatiti, u poniznosti poljubiti. U patnji možemo iskusiti ozdravljenje, u križu možemo iskusiti oslobođenje.